U Ivanić gradu je održan 27. tradicionalni međunarodni karate kup Mladost 2015. u sportskoj dvorani Žeravinec. Tradicionalni međunarodni karate kup Mladost održava se od 1988. godine, te je time jedno od najstarijih natjecanja u Hrvatskoj. Na natjecanju je nastupilo 560 natjecatelja iz 57 karate klubova iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Slovačke. Natjecanje je započelo postrojavanjem klubova, sudaca, intonacijom himne, nakon čega je gradonačelnik Ivanić grada gospodin Javor Bojan Leš otvorio natjecanje uz prigodan govor. Sama važnost ovoga turnira govori zapravo i ta činjenica da je on uvršten u manifestacije od posebnog interesa grada Ivanića i grad Ivanić, znači financijski, materijalno kao takvu manifestaciju ovaj turnir i potpomaže iz godine u godinu. Evo već 27. puta, tradicija je ogromna. Sigurno je, vidite ovdje da ima znači brdo djece, rekao bih preko 500-tinjak mališana. Međunarodni je turnir, dolaze nam ekipe iz drugih zemalja. Vrlo jedna, rekao bih, za Ivanić grad posebna manifestacija. I u budućnosti će grad podržavati turnir, s obzirom da imamo izuzetno dobre rezultate, da naš karate klub Mladost postiže na svim turnirima značajne uspjehe, da imamo i prvake na razini znači natjecanja europskih, državnih. Mislim da je to jedna tradicija koja će sigurno opstati i za koju ćemo uvijek stajati. Predsjednik kluba Mladost Krešimir Golubić naglasio je da je za Ivanić grad ovaj dan vrlo bitan, iz razloga što je Ivanić grad poznat po velikom broju aktivnih sportaša, njih približno 1000, te je samim time Ivanić grad poznat kao grad sporta. Na natjecanju su nastupali karatisti uzrasta od 9 do 15 godina. Radi se discipline kate i borbe. Kate nastupaju odmah nakon otvaranja natjecanja, a borbe nastupaju tek oko 12:30. Kata je jedna borba sa zamišljenim protivnikom, to je jedan skup tehnika, ručnih nošnih tehnika zajedno sa okretima koji stimulira stvarnu borbu sa zamišljenim protivnikom. A borba se sastoji od dva protivnika koji imaju zaštitnu opremu i rade bodove jedan na drugome, rukama, nogama, a to suci odlučuju da li je bod bio u glavu, tijelo, znači ima bod za 1, za 2 i za 3, ovisi o kvaliteti tehnike. U karate klubu Mladost je registrirano 120 članova koji redovito dolaze na treninge. Klub je osnovan 1976. godine te kontinuirano radi već 35 godina. Članovi su od 6 do 20 godina. Oni su na treninzima po uzrastima, imamo najmlađa grupa je karate vrtić, te od 4 do 6 godina, ih imamo čak 40. Znači, svaki dan održavamo 4 do 5 treninga, znači svaki dan, ovisi o uzrastima. Znači, nakon karate vrtića slijedi bijeli pojasevi, pa žuti, narančasti, zeleni i onda ide natjecateljska grupa koji su plavi, smeđi, crni pojasevi. Skoro svaki tjedan ili svaki drugi odlazimo na natjecanja u Hrvatsku, u Italiju, u Austriju, u Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i godišnje nastupamo na oko 35 natjecanja, a po uspjehu sa rezultatima sa natjecanja svrstavamo se među 10% najuspješnijih klubova u Republici Hrvatskoj. Najuspješniji član karate kluba Mladost je Jakov Bunjevac, koji je osvajač brojnih medalja. Zadnje natjecanje, i to europsko, na kojem je Jakov sudjelovao, je bilo početkom veljače u Cirihu, na kojem je Jakov osvojio brončanu medalju u kategoriji borbe plus 76 kg. Ovo je Jakovu 3. medalja na svjetskim i europskim natjecanjima. Jakov vježba karate od 6. godine. Moj tata je krenuo sa karatom još prije, onda je mene doveo na karate i tako je to sve počelo. Bavim se već 11 godina s time i evo, dajem sve od sebe u to i rezultati su tu i sve u redu. Evo, ja stvarno i više nego što treba dajem, jer stvarno sam se posvetio tome i evo, karate, ako Bog da, će biti 2020. godine olimpijski sport i to je još jedna nova stepenica za mene. Ja se nadam da će se to sve lijepo dogoditi. A moj daleko najveći uspjeh je 2. mjesto na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj prije 1,5 godina. To je bilo stvarno, mislim, očekivao sam medalju, ali prvi put sam na svjetskom i prvi put uđem odmah u finale.
stvarno nezamisliv osjećaj. Jakov ističe da mu je želja jednog dana kada se više neće moći natjecati postati karate trenerom. Jakovu sve čestitke na odličnim dosadašnjim postignućima. U snažnoj konkurenciji na 27. tradicionalnom međunarodnom karate kupu Mladost 2015. članovi karate kluba Mladost osvojili su 6 medalja u katama i 10 medalja u borbama.